Evo Borna, dobrodošao u Office Top Spina. Odgovaramo na pitanja naših vjernih čitatelja sa Fejsa, naših prijatelja. Pa evo jedna prijateljica, tvoja imenjakinja, Borna Mohać, pita što misliš kako bi odigrao s Čilićem i bi li se htio s njim susresti na PVZ Zagreb Indoors? Mislim da ja ne bi baš dobro prošao, ali eto uvijek postoji neka mala nada da bi se ono zlijedio ili nešto tako i na pitanje da li pod njega te igrat, ne bi te igrat. Ante Buntić pita koja su ti očekivanja od Zagreb Indorsa i misliš li da ti prednost domaćeg terena može pomoći u ostvarenju boljeg rezultata? Prednost domaćeg terena definitivno mi može pomoći i moje očekivanja, pa eto ja bi bio presretan ako je mogu proći prvo kolo, ali i ja isto bi, znači da odigram stvarno jedan dobar meč, da uživam u tome i da publika isto uživa. Tomislav Vrbić pita koja su ti očekivanja za ovu godinu? Za ovu godinu očekivanja nisu očekivanja nego neki ciljevi, ajmo reći, top 200. Top 200 je bilo idealno. Evo pa kad smo već kod rankinga, pita Antonio Pavičić koji si period zadao kao cilj za ulazak u top 100, to jest eventualno top 20, odnosno kada očekuješ da ćeš postići taj nivo? Nisam se još baš takav cilj zadao jer to je dosta daleko od sada, tako da idemo recimo korak po korak. Tako da idemo prvo ući u top 200, onda 150, pa 100 i onda tako dalje. Evo rekao si nam da ne bi protiv Marina htio igrat na PVZ Zagreb Indorsu, a pita Ivan Knežević protiv koga još ne bi htio igrat u prvom kolu? Protiv Štepanika. Protiv Štepanika, eto, mislim da mi njegov stil igre ne odgovara i eto, molim Boga da protiv njega ne igram. Ivan Kaurinović pita kakav ti je raspored turnira poslije PVZ Zagreb Indorsa i s kojim bi rankingom bio zadovoljan na kraju ove godine, dobro to si već rekao. Raspored poslije ovoga, vidjet ću da još 2 futuresa ovdje, isto, koja su odmah poslije. I onda ćemo vidjeti zašto poslije nisam siguran, jer trebam vidjeti koliko ću bodova uzeti i onda ćemo vidjeti gdje ću ići. Evo jedno aktualno pitanje. Što misliš, jesu li tenisači trebali odigrati mečeve na Grand Slam turniru u Australiji i jesu li bili ugroženi zbog vrućine, kako bi ti postupio u toj situaciji, to zanima Emu Mahić. Dobro pitanje. Ja mislim, jako ja inače dobro podnosim vrućinu. Tako da ja mislim da bi ja tražio da se nastavi igrati. A da li su trebali nastaviti igrati, mislim da je neko pravilo 42 stupnja ako se ne varam. Ne znam točno koliko je bilo, ali eto znam da sam ja tamo da bi ja mislim, u stvari ja sam siguran da bi tražio da se nastavi igrati. Dobili smo jedno pitanje na engleskom od Rafael Nadal fans, pa ću ti ga postaviti na engleskom pa i odgovori na engleskom, molim te. Do you know that some call you Baby Rafa? I heard about it, yeah. How does that feel? It feels amazing for sure, because he's one of the best players, so definitely if I can be like him, it will be perfect. And last one, what did you like best about practicing with Nadal in the off-season? I learned a lot, really a lot, because I saw something which I didn't know, which I didn't expect, and I just hope I can play like there at my tournaments. I za kraj vraćamo se opet na hrvatski i jedno slatko pitanje, a na skoku. Borna, jesi li još u sretnoj vezi ili si dostupan svim obožavateljicama? Ne znam otkud da sam bio u sretnoj vezi, u stvari samo u vezi, ali trenutno sam slobodan i tako da sam svima dostupan. Borna, hvala ti i želimo ti uspješan nastup na PVZ. Hvala vam.